U utakmici polufinala Hrvatskog nogometnog kupa odigranoj u Maksimiru Dinamo je svladao Osijek s 2:0. Dinamo je krenuo u utakmicu s Livakovićem na vratima. U posljednjoj liniji ispred njega bili su Stojanović, Teofil Katrin, Dilaver i Rahmani. U sredini terena radili su Šunjić, Ademi i Olmo, Oršić i Hajrović na krilnim pozicijama, Petković kao središnji napadač. Što se tiče Osijeka, s Malenicom na vratima krenuli su gosti trojica. U posljednjoj liniji Lončar, Guti i Škorić. U sredini terena Glenn Heišler, Žaper, tu su još bili na bokovima Talis i Šorša, a onda Boban, Pilj i Marić kao trojac koji je prijetio najviše prema naprijed. I upravo preko Mirka Marića Osijek je prvi zaprijetio u 15. minuti, no označeno je zaleđe, nedozvoljena pozicija napadača Osijeka, pa nije bilo ništa od pogotka. Dinamo u prvoj konkretnoj situaciji je došao do pogotka. 18. minuta se igrala, jedna minijatura Petkovića u 16 metara koji je prevario svoje čuvare, dao povratnu loptu za Olma, a ovaj pogodio za vodstvo Dinama od 1:0. U 24. minuti Boban je pokušao zaprijetiti Livakoviću, no bilo je neuspješno. U 25. minuti dobra kombinacija Osijeka. Talis je prošao po lijevoj strani, Rahmani je bio malo neodlučan, ali Livaković je koncentriran i uzima loptu ispred Grgića. U 27. Pilj puca iz daljine, malo je nesiguran Livaković, no lopta odlazi u korner. U 32. minuti iz slobodnog udarca za Osijek pokušao je Škorić, no Petković je glavom loptu skrenuo u korner. Vidjeli smo u tom prvom poluvremenu još u 39. minuti situaciju u kojoj je pokušao zaprijetiti Žaper, ali bilo je neopasno za Livakovića. U drugom poluvremenu na prvu ozbiljniju situaciju čekali smo do 64. minute. Glenn Heišler puca iz slobodnog udarca, otišlo je pored vrata. U 76. na drugoj strani Oršić odgovara iz slobodnog udarca, Malenica to brani. U 78. Končar je dao loptu za Olma, no Olmo s prve puca u vanjski dio mreže. U 82. povratnik u prvu momčad Petar Bočka je uputio udarac prema vratima Dinama, ali išlo je to ravno u Livakovića. Pitanje pobjednika bilo je razriješeno u posljednjoj minuti utakmice. Protunapad Dinama, Olmo se izborio za loptu, Končar je zaustavljen, ali ta lopta na kraju dolazi ipak do Šunjića koji pogađa za konačnih 2:0 Dinama protiv Osijeka i plasman u finale Hrvatskog nogometnog kupa. Mislim, zasluženo na kraju smo ušli u finale, iako smo danas imali jednog jako dobrog protivnika Osijeka koji je sa svojim sistemom nam dosta problema napravio, pogotovo u prvom poluvremenu. Nismo se u prvom poluvremenu dobro adaptirali na sve to skupa. Drugo poluvreme smo se malo skupili, bolje stajali u defanzivi, iz nekoliko opasnih kontra priprijetili. Na kraju, rekao bih, zasluženo prošli u finale. Prvo čestitke Dinamu na prolazu i pobjedi. Što se tiče moje ekipe, oni su dali sve koliko su mogli u ovom trenutku. Mislim da mogu biti zadovoljan i ovom utakmicom i ovom izvedbom. To nam je jedan pokazatelj kako trebamo ići kojim putem. Nažalost, po nas nismo uspjeli izjednačiti. Primili smo gol kakav smo primili u prvom dijelu. Dinamo je vrhunska ekipa. Već sam to i spomenuo i za naše pojmove i za europske pojmove. Tako da me veseli da smo parirali Dinamu. Spustili smo loptu na zemlju, pokušali se nadigravati. Žao mi što nismo zabili gol, ali Dinamo je takva ekipa koja kažnjava svaku i najmanju grešku. Nažalost, to se i danas pokazalo točnim. I na kraju mogu samo reći da mi je drago da su igrači dali sve od sebe, u svakom trenutku su pokušavali, željeli su više nego išta doći do tog izjednačenja. Malo na kraju možda je uprskao dojam taj neki gol koji smo dobili u nadoknadi, ali ništa za to, mogu biti samo zadovoljan sa svojim igračima.